Bože, u pomoćni priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Ostvorče neba bezmjerni, što svijet od smetnje štiteći, od voda vode rastavljaš, ko među sodim postavljaš, ti stalna daješ sjedišta, nebeskim zemnim vodama, da vlaga žegu ublaži, i žega zemlje ne cijepa, u duše naše Bože blag, ti trajnu milost uljevaj, da novom varkom u nas ne surva stari pakosnik, prosvjetli vjerom razum naš i sjaj nam njezin očuvaj, da ona varke rasprši, nje nikda lažne ne potamni, podili oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen. Oči su naše vazda uprte u gospodina dok nam se ne smiluje. Oči svoje uzdižen k tebi, koji u nebesima prebivaš. Evo, kao što su uprte oči slugu u ruke gospodara i oči sluškinje u ruke gospodarice, tako su oči naše uprte u gospodina, Boga našega, dok nam se ne smiluje. Smiluj nam se gospodine, smiluj se nama, jer se do grla naseti smo prezira presita nam je duša, podsmjeha objesnih, poruga oholih. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi bijaše na početku, tako je i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Oči su naše vazda uprte u gospodina, dok nam se ne smiju je. Pomoć je našo imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. Da nije gospodin za nas bio, neka slobodno rekne Izrael. Da nije gospodin za nas bio, kad se ljudi digoše proti nama, žive bi nas progutali. Kad je uskipio bijes njihov na nas, voda bi nas podavila, bujica bi nas odnijela, vode pobjesnjele, sve nas potopile. Blagosoljen gospodin koji nas ne dade, za plin zubima njihovim. Duša je naša poput ptice umakla i zamke lovačke. Raskinula se zamka, a mi umako smo. Pomoć je naša u imenu gospodina, koji stvori nebo i zemlju. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaša na početku, tako je i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Pomoć je naša u imenu gospodina, koji stvori nebo i zemlju. U sinu svome izabrana zbog za posinstvo. Blagosloven Bog i Otac, gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi, svakim blagoslovom duhovnim, u nebesima u Kristu. Tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporučni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe, po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje pristupa po bogatstvu njegove milosti, nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznaniši nam o tajstvo svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu sve na nebesima i na zemlji, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U sinu svome izabrana zbog zaposinstvo. Kratko čitanje iz poslanice Svetog Jakova. Ne ogovarajte braćo jedni druge. Tko ogovara ili sudi brata svoga, ogovara i sudi zakon. A sudiš li zakon, nisi vršite nego sudac zakona. Jedan je zakonodavac i sudac, onaj koji može spasiti i pogubiti a tko si ti da sudiš bližnjega? Iscijeli mi dušu jer tebi sagriših, iscijeli mi dušu jer tebi sagriših, zavapi gospodine smiluj mi se jer tebi sagriših, slava oco i sinu i duhu svetomu, iscijeli mi dušu jer tebi sagriših. Veliča duša moja gospodina što pogleda na neznatnost moju. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni. Sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstu njegovu dovijeka, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Veliča duša moja gospodina, što pogleda na neznatnost moju, Krist želi sve ljude privesti spasenju, stoga mu iskreno i predano uskliknimo. Sve k sebi privuci gospodine. Blagoslojem budi gospodine, si nas otkupio od ropstva griha pred dragocjenom krvlju svojom. Daj nam slobodu i slavu djece Božje. Sve k sebi privuci gospodine. Milo svoju dijeli biskupu, našemu i svim biskupima svoje crkve, da radosno i revno slave Tvoje otajstva. Sve k sebi privuci, gospodine. Svima koji se trude da upoznaju istinu, daj da je tražeći nađu i kad je nađu, da je još više traže. Sve k sebi privuci, gospodine. Gospodine, budi obrana sirotama, udovicama i svima napuštenima. Nek osjete da si im bliz, te uz tebe još tješnje prionu. Sve k sebi privuci, gospodine. Primi pokojno našu braću u svoj sveti grad gdje ćeš ti s Otcem i Duhom Svetim biti sve u svemu. Sve k sebi privuci gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si sunce koje nema zalaza u ovaj večerni sat, upravljamo ti svoju prošnju, odagnaj od nas svaku tamu i dobrostivno nam oprosti sve naše grihe. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni amen blagoslovim gospodina bogu hvala